Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u Bujici. 5 dana prije izbora odlučili smo ekskluzivno ugostiti najpopularnijeg hrvatskog političara, ministra kulture i trećeg na listi HDZ-a u drugoj izbornoj jedinici, doktora Zlatka Hasanbegovića. Gospodine ministre, dobra vam večer. Dobro večer, pozdrav vašim gledateljima. Nismo zvali Glavaševića, njega je zvao Rašeta na ono sjajno sučeljavanje. Čak i vaši najveći kritičari, ljudi koji se svjetonazorski, ajmo to tako reći, s vama ne slažu, likovali su nad onim što ste napravili Bojanu Glavaševiću. Rado sam se odazvao pozivu na to sučeljavanje. Ne izbjegavam sučeljavanje s bilo kime i kada se iznose argumenti, gledatelji najbolje mogu prosuditi tko prodaje maglu, a tko zastupa konzistentne političke stavove. Interesantno je u takozvanom Hrvatskom novinarskom društvu vaša najglasnija opozicija, takozvani kulturnjaci 2016, organizirali su, mislim danas, jedan okrugli stol gdje su zvali svog Bojana, ali eto, vas nisu pozvali tamo, iako ste ministar kulture. Ja osobno nisam dobio poziv, da sam ga dobio, odazvao bi se. Dobro. Idemo sad vidjeti uvodni prilog. Postoje u Hrvatskoj dvije vrste političara. Jedni, kad idu ulicama, dragi gledatelji, doživljavaju neugodnosti. A drugima ne trebaju tjelohranitelji, ne trebaju skupi auti i doživljavaju samo ovacije i dobre stvari. Ima i takvih političara. Jedan je naravno večeras u studiju Bujice, no pogledajmo uvodni prilog kolege Josipa Senjaka. Zorana Milanovića na zadarskoj Kalelargi nitko nije htio niti pogledati, a kamoli pozdraviti. Nekoliko dana kasnije u Vukovaru su ga izviždali. Jel demokracija? Mi smo tu bili i borili se i ostali. Milanović se osramotio i u Matuljima. Prgavo je odbrusio jednom hrvatskom branitelju, pa je onda zaštitu morao potražiti kod tjelohranitelja. Malo ranije u Rijeci Milanovićev komesar Željko Jovanović dodvornički je potapšao svog školskog kolegu Miću Antolovića, a ovaj se naljutio. Idi streljati, razumiješ? Nemo mi lupa, nemo mi djera čovječe. A nemo mi tako ruku davat bezobrazno. Kako da se majmo? Koliko SDP-ovci gube živce najbolje se vidjelo iz postupka kontroverznog riječkog gradonačelnika Vojka Obersnela, koji je fizički nasrnuo na jednu ženu, aktivisticu pokreta Otpora. Obersnela je već ranije razgoropadila izjava popularnog ministra kulture doktora Zlatka Hasanbegovića, koji je za Novi list izjavio da se u Rijeci vlast nije promijenila od 45. Isto kao ni u Tuzli i Pančevu. Za razliku od Obersnela, Jovanovića i Milanovića, Hasanbegovića ljudi diljem Hrvatske dočekuju ko heroja. Bez tjelohranitelja i bilo kakve pratnje, najpopularniji hrvatski političar, dr. Zlatko Hasanbegović, jutro se pojavio u Sesvetama. U HVIDRA-i je popio kavu sa 100 ratnih veterana. Drago mi je ponovno biti ovdje među svojim prijateljima, hrvatskim braniteljima, vitezovima, među mojim bojsima iz Sesveta. Ponovno se vidimo nakon nekoliko mjeseci, spontano se susrećemo. Bili smo ovdje i zajedno na predstavi koju su dragovoljci HOS-a organizirali
moj prijatelj Markuš i Plavšić. Meni je zaista čast što je ovdje s nama jedan od najboljih ministara ikad. Molim vas, pozdravite Zlatka Hasanbegovića. Kao pravog heroja Hasanbegovića su dočekali i na Jazovci. Pozdravljamo i ministra kulture, gospodina Zlatka Hasanbegovića. Za razliku od Hasanbegovića, kojeg hrvatski branitelji doslovce obožavaju, Milanovićev ministar milicije Ostoja Ranković ne može proći ulicom, a da mu nešto ne dobace. A šta si branio? Jugoslaviju, šta si branio? A socijalističku Hrvatsku braniš? Pa brani Hrvatsku demokratsku, a nemoj socijalističku. He, moj Ostoja, ali crni đava čeka. Crni đava čeka na tebe i mračina je se polako spustala, on čeka na tebe. Neće te on zaboraviti, Ostoja, izdajat svoj narod. Pokojni Darko Pajčić pravi je primjer odnosa Ostoje Rankovića i Zorana Milanovića prema Vukovaru, dok Hasanbegović ima drukčiji pristup. Pa ne čudi što je dobio potporu Vukovarskog stožera, ali i velike ovacije na Vukovar Film Festivalu. Ranije u Zagrebu burno su mu aplaudirali na promociji Sedlarova filma Jasenovac istina. Pozdravite hrvatskog ministra kulture, gospodina Zlatka Hasanbegovića. Kada je na otvorenju Dubrovačkih ljetnih igara ministar kulture dobio gromoglasni pljesak, gradonačelnik Andro Vlahušić nije mogao sakriti svoju ljubomoru. On je otišao i dalje od toga. On je u intervju koji je dao Nacionalu optužio dubrovačku javnost da je zapravo proustaška. Ako možete vjerovati tako što, gradonačelnik koji pretpostavljamo, predstavlja ipak nekakvu većinsku volju u jednom gradu optužuje svoje sugrađane da su zapravo na jednoj potpuno apsurdnoj političkoj poziciji u ovom trenutku. To nam samo govori do koje mjere neki ljudi nisu mogli otrpjeti činjenicu da je javnost u Hasanbegoviću prepoznala jednu vertikalu koja zavređuje aplauze. Hasanbegovića cijene čak i oni koji ga ne vole. Pseudo-ljevičare naprosto izluđuje, a Hrvati ga obožavaju. Podržava ga i kćerka hrvatskog heroja Mire Barešića, Andreja Jelena Barešić, s kojim je bio na otkrivanju spomenika njezinu ocu u Dragama, ali i dodijeli odlikovanja Nikoli Štedulu u predsjedničkim dvorima. Hasanbegovića žestoko podržava i popularna aktivistica Željka Markić, čelnica udruge U ime obitelji. Podržavam gospodina Hasanbegovića i jako mi žao da i osobno ne živim u drugoj izbornoj jedinici, da ga nećemo će osobno zaokružiti. Unatoč agresivnoj kampanji većine medija i takozvanih nevladinih udruga, dr. Zlatko Hasanbegović u vrlo kratko vrijeme postao je najpopularniji hrvatski političar, pa je zaočekivati da će i nakon prijevremenih izbora, u slučaju pobjede njegove stranke, ostati ministar. Ja ne vidim alternativu takvom jednom odabiru. Uostalom, bilo bi vrlo, vrlo teško za bilo kojeg mandatora odbiti takvu mogućnost uz
široku javnu afirmaciju ovakve kandidature. Mislim da je ministar Hasanbegović unio transparentnost, poštenu igru, poštivanje onoga zašto postoji Ministarstvo kulture, da je pokazao da je dosta sa ideologijama. Proteklih 15 godina su i HDZ i SDP davali novac kroz Ministarstvo kulture ljevim udrugama, jedni HDZ zato da ih ne bi napadali, drugi SDP zato da bi promovirali njihovu ideologiju. Ministar je to zaustavio, Hasanbegović, i nadam se da će to nastaviti obavljati u sljedećoj vladi. Doktore Hasanbegoviću, recite mi, kada se ova istraživanja javnog mnijenja rade za različite agencije, ja sam eto dobio nekoliko mailova od ljudi koji su tražili i vaše ime u tim telefonskim anketama, međutim, namjerno se u tim anketama ne nudi vaše ime. Ako je vjerovati ovim video uracima koje smo imali kad smo vas pratili svugdje, zapravo vi ste najpopularniji političar, a nema vas u anketama. Kako to? Pa to trebate pitati one koji rade te ankete. Nažalost, ankete su u proteklih 15-ak godina jedan od većih problema hrvatskog političkog života, jer one u stvarnosti ne služe detektiranju objektivnog raspoloženja birača, već jednoj vrsti oblikovanja poželjnog političkog procesa. I ovih dana smo zatrpani različitim anketama koje su i metodološki problematične i po relevantnosti uzorka i po raznim drugim aspektima. Nažalost, one kreiraju i volju onih neodlučnih, no ono što je najvažnije u demokratskom poretku, jedina relevantna i temeljna anketa jesu izbori i izborni rezultati. Ja sam siguran da će birači znati, prepoznati tko je autentično zagovarao ono u što i oni vjeruju. Recite mi, kako komentirate ove napade? Mislim, nisu napadi, ali u Vukovar dođe gospodin Milanović pa mu tamo ljudi zvižde, onda on bude bezobrazan prema njima, naziva Vukovarce jadnicima, hrvatske branitelje tamo. U Matuljima se skoro potukao s čovjekom. Vidjeli smo ono Jovanović koji je ušao u konflikt sa svojim školskim kolegom. Interesantno, taj čovjek je rekao da će platiti njima ručak sa vama, da bude i Hasanbegović na tom ručku. Evo, kako komentirate taj riječki slučaj? Meni je osobno žao zbog toga. Veliki sam protivnik nekulture u javnom ophođenju, u političkom govoru. Gospodin Milanović ima jedan osebujan stil i sada mu taj stil dolazi na naplatu. Dakle, nije stvar ni u konfliktima, mi još uvijek živimo u razmjerno beskonfliktnom društvu. Ključni problem, po mom mišljenju, su odsvali političari koji su izgubili svoju vjerodostojnost i temeljni problem hrvatske politike u budućnosti će biti jedna vrsta generacijske smjene i otvaranje prostora jednom novom naraštaju, ljudima koji nemaju nikakve hipotajke prošlosti, koji nisu opterećeni različitim nepotističkim, klijentelističkim i interesnim mrežama i koji će u politiku unijeti autentičnost i zapravo iskrenu vjeru u ono što govore, bez obzira kojoj političkoj opciji pripadali. Zašto ljevičare nazivate ove u Hrvatskoj pseudo-ljevicom? A moram priznati, primijetio sam da se to nekim čak ljevim komentatorima sviđa. Pa osim što pojmovi lijevo, desno u suvremenoj politici su prazne forme, bez sadržaja, osnovi više ne znače ništa. U prvom redu to govorim iz poštovanja prema autentičnim ljevičarima. Dakle, ljudima koji vjeruju u jedan korpus ideja, bez obzira koji na činjenicu da nije podudaran s mojim, ali poštujem sve one koji iskreno
vjeruju u određene ideale. Nazivati gospodina Milanovića, njegovu stranku, a posebice Hrvatsku narodnu stranku, kao jednu vrstu interesnih oligarhijskih skupina lišene bilo kakve ideološke pozadine, osim ako nije ona u funkciji ostvarivanja nekakvih potpuno konkretnih materijalnih nepolitičkih ciljeva, je uvreda i za ljevicu i za pojam ljevice. Interesantno, upravo radi ovakvih stavova primijetio sam da vas u kampanji najviše vrijeđaju recimo ljudi iz HNS-a, Vrdoljak i takvi. Dajte mi recite, imate vi karticu, mislim ovu službenu, gospodine Hasanbegoviću? Svi dužnosnici u rangu ministra i zamjenika imaju pravo na karticu, dakle ona služi sukladno pravilniku o korištenju za točno određene namjene i osim službenih plaćanja noćenja za vrijeme službenog puta u inozemstvu, kada se ne može narudžbenicom iz ministarstva platiti, ja svoju karticu nikada nisam ni koristio. Znači, nikada niste provukli karticu? Ne. Ipak, evo, vaša prethodnica Andreja Zlatar Violić ne samo da ju je provukla, nego je čudesa izvodila, recimo u zagrebačkom restoranu Sofra. Čak su mi nudili jedan video da pustim, ali neću, ali vi ste eto političar na razini, pa da ne kažu da sam ovu emisiju danas degradirao, ali degradirat ću jedno od sljedećih, pa ću pustit. Kako komentirate, eto, oni imaju tako visoke ljestvice, a onda ministrica ide dizat keš sa bankomata, troši kako troši, završi kako završi, a ništa bolji nije bio ni Berislav Šipuš koji je krenuo njezinim putem. Znači, vi niste provukli ni jedan put, a oni, pa, oni su na kriminalan način koristili kartice. Gledajte, cijela ova histerija koja je pokrenuta protiv mene, ne nakon izbora, nego i uoči moga službene potvrde u Hrvatskome saboru, je trebala prikriti notornu činjenicu da je Ministarstvo kulture u prethodnom razdoblju bilo poprište jedne vrste skalašenog života, neodgovornog trošenja poreznih obveznika, i ono što se nažalost već zaboravilo vezano uz djelovanje prethodne takozvane kukuriku vlade, imali smo situaciju nezabilježenu u povijesti hrvatskog parlamentarizma da oba ministra kulture u vladi Zorana Milanovića su danas podvrgnuti istragama USKOK-a. Gospođa Zlatar Violić zbog različitih sukoba interesa, zbog nenamjenskoga, krezovskoga trošenja kartice je morala dati ostavku, konkretno podizanja gotovine sa službene kartice koja se onda beskamatno u ratama vraćala, naravno sve na teret poreznih obveznika. I ono što je bio paradoks, njezin nasljednik je krenuo istim putem. I danas imamo situaciju da mnogi službenici u Ministarstvu kulture, umjesto da se bave svojim konkretnim službeničkim poslom, moraju dnevno davati iskaze na državnom odvjetništvu i USKOK-u. To su bili bivši Milanovićevi ministri, a za budućeg ministra predlaže Bojana Glavaševića, koji isto evo ima sklonosti razno razne, ja kad su u pitanju malverzacije. Ja sam u debati spomenuo samo jedan od slučajeva, dakle kupovinu tule nosača za automobil novcem poreznih obveznika, koji se onda nakon toga koristio privatne svrhe. Ono što je posebno iritantno je ta jedna vrsta moraliziranja kod tih pseudoljevih političara koji nastupaju kao jedna vrsta moralnog arbitra, kao onih koji određuju što je dobro, što je zlo, koje dijele etikete o fašizmu i antifašizmu, a iza toga se kriju banalne stvari, a to su ovo o čemu pričamo, dakle
klijentelizam, nepotizam i privilegije. To su tri ključne riječi koje objašnjavaju njihovu pseudoideologiju. Zamislite samo vladu u kojoj je ministar kulture Glavašević, dragi gledatelji, ima tule na krovu svog automobila, a onda iz neke mračne ulice vreba potpredsjednik vlade Beljak i gleda kako bi maznuo tule. Ajmo vidjeti sad onaj prilog kojim mi častimo ovu narodnu koaliciju, onu reklamu koju smo snimili za njih, pa da vidimo i kako će to kasnije komentirati ministar kulture. Autoradio. Druže Krešo, čestitam. Primljeni ste u Narodnu koaliciju. Smrt fašizmu. Sloboda narodu. Dobro, mi se malo i šalimo, ali eto, otkriveno je prije eto dan, dva, da je deseti na listi u vašoj izbornoj jedinici, u drugoj, gdje ste vi treći na listi HDZ-a, na listi Gordana Marasa, čovjeka koji vas često kritizira ovako po društvenim mrežama, je Mladen Mađer, načelnik općine, mislim da se zove tamo negdje u Podravini neka općina, Novigrad Podravski, i čovjek je deseti na listi, ima pravomoćnu sudsku presudu zbog gospodarskog kriminala, uvjet mu još nije izašao, a Maras kaže, pa nisam ja znao za to, ja sam to tek sad saznao. Kako su oni sastavljali liste, a da nisu znali za to, i kako je uopće potvrdu o nekažnjavanju Mladen Mađer dostavio recimo Beljku, pa onda Beljak Milanoviću? To morate pitati dotičnog gospodina, no s obzirom kakve se sve osobe nalaze na tim listama diljem Hrvatske, čini se da je i to bio jedan od kriterija koji je kandidate činio dodatno prihvatljivima. Dobro. Ja se iskreno nadam, dakle, gospodina Beljka nikad u životu nisam vidio, no s druge strane, on je jedan od onih koji se postavlja kao moralni arbitar, koji etiketira, koji se, vidim, i specijalizirao i za historiografiju, pa smo od njega mogli nedavno čuti da je Stjepan Radić bio jedan od avangardnih političara koji je zastupao politiku bratstva i jedinstva, koje onda završila i hicima u Beogradskoj skupštini. Dakle, ja se još uvijek nadam u zdrav razum birača koji će jednostavno znati, prepoznati i prosuditi svakog kandidata na listi. Pazite, imaju na raspolaganju, što se barem HSS-a tiče, u Dalmaciji imaju Jambu, u Podravini imaju Mađera, ovdje u Zagrebu imaju Beljka, mislim, dobro, još možemo, neću sad HNS nabrajati, to je opet neka druga stvar. Međutim, neki kažu da je u sektoru kulture bilo svega i svačega, pa su tako mnogi očekivali i da se Hrvoje Hribar neće dobro provesti u vašemu mandatu, s obzirom da i protiv njega ima mnogo, mnogo prigovora i mnogo različitih prijava koje su zaprimljene na državnom odvjetništvu i USKOK-u.
Sad ja ne znam je li institucije rade svoj posao, ali vi ste isto tako žestoko u Vukovaru na Vukovarskom filmskom festivalu kritizirali HAVC i nije vam baš bilo drago što evo jedan Vukovarski filmski festival nije dobio niti lipe za razliku od Motovunskog kojem recimo Hribar dodjeljuje čini mi se pola miliona kuna. Aferu u onom filmu o Dvoru na Uni neću niti spominjati. Što vi kažete o tome? Gledajte, problem HAVC-a i gospodina Hribara koji se nametnu kao neka vrsta faraona hrvatske audiovizualne djelatnosti je jedan od najvećih problema u resoru koju sam zatekao. U hrvatskom javnom životu postoje dvije vrste ljudi, jedni koji pripadaju široko razgranatoj interesnoj mreži, pouzdaničkoj mreži u hrvatskim medijima, koji stvaraju jednu vrstu kulta ličnosti gospodina Hribara i drugi koji godinama bez bilo kakvoga učinka iznose različite vrsti optužaba protiv njegova djelovanja. Ja to pitanje nisam želio lomiti preko koljena. Problem s Hrvatskim audiovizualnim centrom, problem u odnosu Ministarstva kulture je nastao od prvoga dana zbog jednog vrste rabijatnoga nastupa gospodina Hribara, neke vrste nedostatka kućnoga odgoja koji jednostavno odbijao jednu vrstu uljuđene administrativne rasprave odgovarati na notarna pitanja koje proizlaze iz nalaza različitih upravnih nadzora koji sam tamo slao, koji su ukazivali na različite nepravilnosti. Dakle, suočio sam se i sa dojmom javnosti, ali s određenim činjenicama koje ukazuju na probleme nepotizma, interesa, sukoba interesa, netransparentne podjele novca i sve ono što je trebalo raščistiti, a preduvjet za to je pravna država. Dakle, djelovanje državne revizije, državnog odvjetništva i svih ostalih ustanova. Nažalost, gospodin Hribar, umjesto da odgovori na notorna pitanja koja su mu postavlja, na sebe proglasio zaštitnim znakom hrvatske audiovizualne djelatnosti i svaku kritiku svoga djelovanja proglasio je ni manje ni više nego udarom na hrvatski film. Ono što je tu jednu skupinu činilo posebno nervoznom je to da u prosincu mjesecu su isticali mandati tijelima unutar HAVC-a početkom 2017. godine i gospodinu Hribaru i moje stajalište bilo jasno da će sama ta činjenica otvoriti put za rješavanje određenih problema. Znači li to da ako ostanete ministar, ako osvojite vlast i ostanete ministar, da im nećete produljiti mandate? Procedura zakonska je jasna, zna se kako se biraju članovi svih tijela, a nitko nije pretplaćen na doživotno obnašanje bilo koje dužnosti u ovoj državi, pa ni gospodin Hribar. Dakle, ono što je ključno i što zainteresirana stručna javnost treba znati, jedno je hrvatski audiovizualni sustav koji je dobro hrvatske države i hrvatske kulture, a drugo su ljudi koji su zauzeli određene položaje i to preko svojih političko-interesnih veza s prethodnom vladom. Dakle, hrvatski film je jedno, gospodin Hribar je drugo. Recite mi, što je to bilo sa Frlićevim Liblingom Blaževićem u Rijeci? Naljutili ste mnoge, onda ste još kasnije naljutili i Vojka Obersnela usporedbom partije koja vlada u Rijeci s partijama u Tuzli i Pančevu. Požarevcu. Dajte mi recite, zašto ste to izjavili? Gledajte, možda javnost treba znati.
po zakonskoj proceduri intendanta Hrvatskog narodnog kazališta u Rijeci bira gradska skupština, a potvrđuje ili ne potvrđuje ministar kulture. Ja sam posegnuo za svojim ovlastima, odbio sam potvrditi gospodina Blaževića, dao sam jedno podrobno objašnjenje, ne bi ulazio u potankosti, ali bi samo načelno rekao, i to je bio i problem i moga odnosa s gospodinem Frljićem, gospodin Blažević je njegov organski nastavak, dakle i Frljić nakon Frljića, dakle Hrvatsko narodno kazalište u Rijeci je nacionalna kazališna kuća. Ono nije eksperimentalni teatar, ono ne može biti poprište ideološkog aktivizma i legitimno je pravo ministra kulture u sklopu svoje kulturne politike da i prosudi kompetencije i program svake osobe koja je kandidat za intendanta. Ne potvrda gospodina Blaževića nije presedan, podsjetio bih na slučajeve gospodina Schneidera u Rijeci, gospodina Mucala u Splitu, kada tadašnji ministri sukladno svojim ovlastima nisu potvrdili njih za intendante i tada se nije stvarala bilo kakva histerija. Ono što je posebno u ovom slučaju je također jedna vrsta licemjerja, kada je ista ta riječka vlast koja mi je poslala na potvrdu gospodina Blaževića, nakon što sam ga odbio, rekla da ja nisam imao pravo na to, dakle, da sam tehnički ministar, da ja ne mogu donositi odluke o imenovanju, na što sam ja gospodina Obersnela pitao što to znači da sam potvrdio gospodina Blaževića, vi bi odbili to imenovanje zato što nemam nadležnosti za to. Gospodin Blažević je vršitelj dužnosti intendanta Hrvatskog narodnog kazališta, raspisat će se novi natječaj sukladno postojećoj zakonskoj proceduri, o tome će među ostalim, sve dok tako stoji u zakonu, odlučivati i ministar kulture. Recite mi... Potpuno je škandal, dakle nećemo podsjećati na različite ekscese gospodina Frljića i gospodina Blaževića, ali javno samo treba znati, dakle, intendanti Hrvatskog narodnog kazališta, njegov suradnik su 5. kolovoza, čini mi se, prošle godine, na dan najvećeg državnog blagdana, spustili hrvatsku zastavu na zgradi kazališta na pola koplja. I dajte samo ovo kratko. Požarevac, Tuzla, Rijeka, što je to značilo? Gospodin Obersler je zlorabio naš razgovor u 4 oka i pokušao me oklevetati u javnosti da sam na njega vršio pritisak, iznio neistine, na što sam ja bio primoran podijeliti s javnošću i neke elemente iz našega razgovora, kada je zapomagao, rezignirao, pledirao za veliku koaliciju između HDZ-a i SDP-a kao jedino rješenje, te mi se žalio na djelovanje različitih riječkih aktivista. Neke od njih smo i danas mogli vidjeti u vašem prilogu kao veliki problem s kojim se susreće i eto on jednostavno je primoran s njima surađivati kako bi održao vlast. Zato sam rekao da je gospodin Obersnel jedna vrsta tipičnog lokalnog velmože koji je dugogodišnjom vladavinom doveo do toga da mu je otupio svaki ideološki instinkt. Dakle, on je jedna vrsta političkog trgovca i tehnologa vlasti. I onda sam samo konstatirao notornu činjenicu da je Rijeka jedan od gradova, i to je uistinu
problem u kojem se vlast nije promijenila 70 godina. I spomenuo sam da postoje tri takva grada, Požarevac, Tuzla i Rijeka. S tim da sam se neki dan korigirao, prije nekoliko mjeseci se i u Požarevcu promijenila vlast. Vaš slogan za izbore, gospodine Hasanbegoviću, glasi: jedan je temelj, 30. svibnja 90. 5. kolovoza 95. Zašto baš taj slogan? Pa time sam dodatno želio naglasiti ono što sam jasno isticao ne samo od kad sam postao ministar, već i prije toga, da je jedini istinski temelj na kojem počiva moderna hrvatska država, nacionalna volja našega naraštaja, demokratski poredak koji jamči svakom čovjeku iskazivanje političkih stajališta i pobjeda u Domovinskom ratu kao jedina istinska hrvatska pobjeda u 20. stoljeću. To su notorne činjenice, mnogima to smeta, smeta im i simbolički temelj 30. svibnja kao jedne vrste nulte godine simboličkog prekida sa jugoslavenskom komunističkom totalitarnom vladavinom i sa jugoslavenskom državom kao takvom. 30. svibnja je začet proces koji je doveo do uspostave moderne hrvatske države. To je jedini istinski dan državnosti i kao takav je jedini bio prihvaćen od cjelokupnoga hrvatskoga naroda. Mislite da bi trebali vratiti taj datum? Da, iz više razloga, i siguran sam da će nova parlamentarna većina i u sklopu zakonodavne djelatnosti pristupiti i reformi kalendara državnih blagdana u sklopu rasterećivanja moderne Hrvatske od svih zloduha prošlosti. Smeta onima koji uporno promiču laž da postoji neki drugi temelji Hrvatske države, da je Hrvatska država stvorena prije 30. svibnja 1990. godine, a mi znamo da je nakon Drugoga svjetskog rata stvorena Jugoslavenska država. Svaka Jugoslavija je negacija Hrvatske države, a komunistički nedemokratski poredak je negacija demokratskog poretka na kojem počiva moderna Hrvatska država. I to su notorne činjenice, i kada sam problematizirao pojam antifašizma, što je bio moj magnum krimen, sjetite se kada je izvučena jedna moja rečenica iz jedne televizijske rasprave od prije više od godinu dana, kada je rečeno da je antifašizam floskula, kada sam rekao da je način na koji se koristi taj pojam uistinu ga pretvara u floskulu, tada sam jasno rekao da nije riječ o antifašizmu kao takvom, već o konkretnom jugoslavenskom komunističkom antifašizmu koji je sam po sebi u savršenoj suprotnosti sa svim vrednotama na kojima počiva moderna hrvatska država. Gospodine Hasanbegović, iako smo ušli u ove neke ozbiljne teme, ja ću se vratiti sad i na one aplauze. Ja vam moram reći da vi niste jedini koji na skupovima HDZ-a, branitelja i drugdje dobiva ovacije. Ima jedna nova, mlada nada hrvatske politike iz prve izborne jedinice. Dr. Hasanbegović je broj 3 u drugoj, a ona je broj 11 u prvoj. Ali, pa evo zapravo, ajmo je prvo pozdraviti. Ona je na telefonskoj liniji u Zagrebu. Pozdravljamo u Zagrebu gospođu Brunu Esih. Gospođa Esih, dobra vam večer. Dobar večer, Velimire, vama i vašim gledateljima i naravno vašem gostu, mom prijatelju, gospodinu Zlatku Hasanbegoviću. Prije svega, zajedno sa vama, sada ćemo našim prijateljima iz ATL Lučko čestitati 26. obljetnicu. Vi ste danas bili u Lučkom, kako je prošlo? Svakako da, evo, ponosan sam na to što sam dobila poziv da budem evo u tom visokom društvu kao predsjednica udruge Hrvatski križni put. Dakle, danas je bila, kao što ste rekli, 26. godišnjica ustrojavanja antiterorističke jedinice Lučko.
Dakle, jedinice koja se već dakle, u kolovozu i rujnu 1990. stavila na raspolaganje i hrvatskom narodu i suprotstavila se srpskom agresoru. Gospođo Esih, sad ćemo vidjeti gdje ste bili u ponedjeljak. Zapravo ne mogu pustiti jer nemam vremena, dobit ću otkaz ako probijem termin. Ali eto, govorili ste 15 minuta na jednom skupu u Gajnicama. Bio je to skup HDZ-a i od svih kandidata, bilo ih je puno tamo, dobili ste najveći aplauz kojeg se ne bi postidio niti doktor Hasanbegović, koji se eto navikao na to da mu aplaudiraju, iako nacionalne televizije imaju zabranu donositi vijesti o tome. Ajmo sad vidjeti, gospođo Esih, kako su vam ljudi iskreno pljeskali u Gajnicama. Društvena pravednost, doista, samo njome se može postići i mir, i suživot, i budući dijalog. Ali kao što sam malo prije rekla, samo jedan temelj za to i to je istina. Ja se ispričavam ako sam produljila, ali imala sam potrebu ovo danas iznijeti pred vama. Evo, zahvaljujem. Gospođo Esih, niste dugo u politici, zapravo ste nestranačka osoba na listi HDZ-a. Kako to da su vas ljudi ovako srdačno dočekali, da vas ovako svugdje pozdravljaju? To je vjerojatno rezultat vaših poruka, svjetonazorskih prije svega. Pa da, svakako. Mislim da je isključivo riječ o tome što zapravo govorimo o onome što svi ljudi i misle i osjećaju i vide oko sebe. Dakle, ja sam tada to u Gajnicama govorila o jednom intervjuu kojeg ja je toga dana dao gospodin Milanović i osvrnula sam se zapravo samo na njegove dvije rečenice, ali te dvije rečenice bile su dovoljne da on u njima kaže niz neistina. I ja sam napravila jednu malu analizu koja zapravo i nije bila tako mala kao što ste čuli, govor je trajao preko 15 minuta, nije mi to bila namjera. Ali ljudi su sudjelovali i bilo je zanimljivo i evo i meni je sada i preko telefona vrlo ugodno ponovno se prisjetiti toga pljeska. Ono što ću vas sad pitati, jer gost je ipak dr. Hasanbegović, imate dvije minute. Zašto se stječe, barem javno dojam, iako mnogima u HDZ-u nije drago kad jedni drugi tako podržavaju, ali zašto vi podržavate dr. Zlatka Hasanbegovića u utrci za Hrvatski državni sabor? Pa ja ministra Hasanbegovića poznam, evo, ja bih rekla 15 godina već nekakvih i on je uistinu moj jako, jako dobar prijatelj, dakle mi se i obiteljski družimo i ja ne znam bi li imala ljepše riječi za njega kao čovjeku ili znanstveniku ili ministru kulture. Ono po čemu ja rekla da je stara, evo, ministar Hasanbegović došao u fokus hrvatske javnosti, zapravo jer je postao na neki način ta paradigma hrvatske zbilje u kojemu jedna glasna manjina, ti takozvani kulturnjaci, koji su dosad, evo, da moram tako ružno reći, parazitirali na hrvatskom državnom budžetu, agresivno žele ostvariti svoje ciljeve i nameću svoje viđenje Hrvatske. S druge strane imamo onu tihu većinu, da poput mene podržava gospodina Zlatka Hasanbegovića, a ona jasno niti je agresivna, niti ima igdje prilike artikulirati i prezentirati svoj stav, a pogotovo ne preko medija koje danas imamo. Tako da ovo što se zapravo odnosi na Zlatka, odnosi se i na sve druge bitne teme, odnosno ove nacionalne teme. Oko svega se zapravo stvori potpuno ista priča, da ne kažem hajka. Gospođo Esih, hvala vam lijepa na javljanju u Bujicu. Hvala vam. Kratko, ali evo, na kraju reći ću samo gledateljima u prvoj izbornoj jedinici, Bruna Esih, broj 11,
na listi HDZ-a u prvoj jedinici. Čućemo se drugi tjedan, vjerujem da ću vas ugostiti kao saborsku zastupnicu. Hvala. Ja. Hvala lijepa na lijepim željama. Doviđenja, pozdrav. Doviđenja. Gospodine Hasanbegoviću, malo vam i zavidim. Podržava vas Bruna Esih, podržavala vas je i Andreja Jelena Barišić. Bili ste zajedno sa kćerkom Mire Barišića na dodjeli odlikovanja Nikoli Štedulu kod hrvatske predsjednice, gospođe Kolinde Grabar-Kitarović. Bili ste na otvaranju spomenika u Dragama. Što za vas znače ta priznanja? Znači, prvo, jedna lokalna zajednica digne tako veličanstven spomenik gdje dođu dva ministra, vi i gospodin Medved, a nakon toga hrvatska predsjednica odlikuje nakon 25 godina Nikolu Štedula, koji je eto 6 metaka udbaških dobio za Hrvatsku. To je velika čast. Gospodin Nikola Štedul je jedan od najautentičnijih hrvatskih političkih prvoboraca, čovjek koji je cijeli život posvetio borbi za hrvatsku državnu neovisnost, koji je podnio svaku najveću moguću žrtvu i koja je na kraju, zahvaljujući odluci predsjednice Republike, dobio jednu vrstu moralne zadovoljštine. I upravo Nikola Štedul, njegov život, kao i život Mira Barišića, sam po sebi govori da je moderna Hrvatska uistinu stvorena u Domovinskom ratu nasuprot jugoslavenske države, koja je, spomenuli smo ovdje, vezano uz slučaj Perković, maćehinski ubijala Hrvate politikom državnog terorizma. Država koja ubija one ljude koji traže hrvatsku državnu neovisnost i demokratski poredak ne može biti hrvatskom državom. Spomenuli ste Lex Perković, nije li to trebala biti glavna tema kampanje i zašto su mainstream mediji zapravo to potisnuli u drugi plan i ispada da je Njemcima minhenska presuda njemačkoj javnosti važnija nego hrvatskoj? I kakvi su to ljudi koji govore nećemo o ustašama i partizanima u kontekstu Lex Perković? Pa kakve to veze ima s ustašama, dakle, i partizanima? Dakle, to je jedna potpuna besmislica. Inače, ta priča ustaše i partizani je jedna vrsta floskule. Dakle, nikada nije bilo riječi o ustašama i partizanima, već o konkretnom jugoslavenskom komunističkom nasljeđu kojim je zadan jedna vrsta moralnog pravno-političkog udarca minhenskom presudom. Dakle, to nije samo presuda konkretnim pojedincima, već ona jedna vrsta povijesnoga dokumenta koji je na neki način i kriminalizirao državu i partiju koja je stajala iza te države kao neku vrstu zločinačke organizacije. Činjenica da su svojim djelovanjem u parlamentu i gospodin Milanović i gospodin Josipović pokušajem zaštite udbaških ubojica na neki način priznali tu notornu činjenicu da nisu samo imovinsko pravni sljednici Saveza komunista, već neka vrsta samo proglašenih i političko-ideoloških baštinika. Recite mi ono što je najbitnije i što zapravo treba biti i poanta na neki način vašeg mandata, ali i ove emisije. Nemamo još puno vremena, pa evo, molim vas, ako možete što kraće, ako je to tema za 100 emisija. Jeste li im na zubu, jednom ste to dali u izjavi za Bujicu našem novinaru, zato što ste htjeli otvoriti partijske arhive? Dakle, arhivska djelatnost je jedna od ključnih resornih nadležnosti Ministarstva kulture, što mnogi pseudokulturnjaci niti ne znaju. Dakle, sustav svih hrvatskih državnih arhiva se nalazi u sklopu Ministarstva kulture i ministar kulture je osoba koja ima vrlo važnu ulogu i u djelovanju sustava
hrvatskih državnih arhiva. Dakle, jedna od ključnih reformi koje je začeta u ministarstvu na početku moga mandata su bile pripreme za donošenje potpuno novoga arhivskoga zakona, zakona o arhivskoj djelatnosti u kojoj bi bili uključeni najvažniji povjesničarski, pravni i ostali znanstveni autoriteti s mojom jasnom porukom svima koji su bili uključeni u donošenje novog zakona da je ključna točka toga zakona potpuno bezuvjetno, bez bilo kakovih ograničenja otvaranja svih partijsko-državnih arhiva do 30. svibnja 1990. godine. Zašto naravno, to smeta? Da, imamo minutu još. Evo, zašto to smeta, dakle, Milanoviću i Dragovanu, recimo? Jednostavno. Dakle, i preko te činjenice se pokazuje kontinuitet sljedništva sa jugoslavenskom komunističkom baštinom. Okljaštreni i očišćeni arhiv Centralnog komiteta i različitih partijskih ustanova koji je predan u nekoliko navrata tijekom 2000. Hrvatskom državnom arhivu još uvijek stoji pod nadzorom SDP-a, budući da o tom ugovoru, koji naravno treba biti raskinut i poništen, stoji da o korištenju i odobravanju uvida u tu građu konačnu i zadnju riječ ima SDP. Gospodine ministre, žao mi, evo, nemamo više vremena. Puno vam hvala na gostovanju u Bujici. Nadam se da ćete doći i nakon 11. rujna i kad se sastavi nova vlada kao hvala ministar. Hvala vam i iskoristio bih ovu prigodu i pozvao sve birače, bez obzira za koga će glasovati, da izađu na izbore. Temelj demokratskog poretka je pravo glasa i nacionalna i građanska dužnost ljudi da izađu na izbore. Hvala vam lijepa, gospodine Hasanbegoviću. Za kraj, kratko, molim režiju da vide jednu sliku, zamolili su me Vukovarci koji su to i slikali. Drage gledateljice, poštovani gledatelji, Hrvatice i Hrvati, to je bio dr. Hasanbegović kraj spomenika vukovarske legende, heroja Jean-Michel Nicoliera. Ljepše je biti kraj njegovog spomenika nego u istom studiju kraj Bojana Glavaševića. Vidimo se za dva dana u ekskluzivnoj još jednoj Bujici sa još jednim ekskluzivnim gostom. Doviđenja.